Galerija Kortil u Rijeci ove godine obilježava četvrt stoljeća postojanja. Sebe su definirali kao galeriju koja osjeća i prepoznaje suvremenu umjetnost kao sredstvo dinamične i otvorene komunikacije između umjetničkog rada umjetnika, riječke publike i suvremenog okruženja, a razvija se kao forum koji gradi i produbljuje te odnose. Početak ove slavljeničke godine obilježen je postavljanjem izložbe Grafičari, o kojoj smo govorili, a sljedeće minute posvetit ćemo samoj galeriji o kojoj nam govori voditeljica Jolanda Todorović. Jolanda, dobra vam večer. Dobar večer. Galerija Kortil osnovana je 1997. godine, dakle moramo se podsjetiti da su to bile godine poreća. Jesu li počeci bili teški? Tada je su ljudi bili opterećeni egzistencijom i snalaženjem u novom načinu života, a galerija od samog početka se orijentirala na suvremenu umjetnost. Ma da, bilo je to burno razdoblje u kojem se puno toga novoga događalo i u kojem smo s nekim stvarima nastavljali, ali s nekima tražili neke nove formate djelovanja. Ja se sjećam da su te 90. u Rijeci bile dosta aktivne što se tiče nezavisne scene koja je bila jednostavno osnažena u to vrijeme. Bilo je jako puno udruga, novih umjetničkih organizacija, inicijativa. Počeli su se pojavljivati neke međunarodne suradnje na toj sceni, umjetnički festivali, izložbe. Ovdje u Rijeci je djelovao, što se tiče suvremene umjetnosti, djelovala je Moderna galerija Rijeka, današnji muzej moderne suvremene umjetnosti, koja je imala još i svoj mali salon na Koržu, ali zapravo nije bilo puno prostora izložbenih za izlaganje suvremene umjetnosti, a scena je bujala na neki način. I onda je grad odlučio otvoriti još jedan izložbeni prostor u okviru Hrvatskog kulturnog doma na Sušaku, tako da smo mi tada jednostavno na daljinski, onako iz odjela gradske uprave za kulturu, upravljali u početku tim prostorom, a kasnije smo našli neke suvislije modele upravljanja, tako da sam sad nakon 25 godina ja ovdje u galeriji jednostavno vodim taj program. To je bila prva izložba koja je jače odjeknula u javnosti? Pa odmah smo udarno krenuli sa jednom lijepom retrospektivnom izložbom i prikazom povijesti same zgrade Hrvatskog kulturnog doma, koja je zaista značajan primjer međuratne arhitekture, ne samo u Rijeci nego i u Hrvatskoj, koja je građena 30. godina prošlog stoljeća, a zbog rata prekinuta gradnja, ali u to doba kada je to bio dio grada Sušaka, odvojenog od Rijeke, između dva rata je tu Riječinom prolazila granice između Kraljevine Italije i Kraljevine Jugoslavije. Sušačani su imali potrebu napraviti jedan centar koji će biti i urbani centar, ali s druge strane i kulturni centar, društveni centar. Tako da je taj veliki natječaj na kojeg se prijavilo preko 50, skoro 60 arhitekata. Prva nagrada je dodijeljena Josipu Pičmanu, mladom arhitektu, isto vrlo avangardnih i naprednih shvaćanja o arhitekturi, koji je nažalost tragično stradao, pa je onda Alfred Albini završio taj njegov projekt. Nastalo je to zdanje koje i dan danas obilježava grad Sušak. Tako da je to bila prva izložba, međutim kasnije su slijedile i brojne druge izložbe, uglavnom su to bili suvremeni umjetnici hrvatski, ali bilo i međunarodnih. Imali smo lijepu veliku izložbu Viktora Vazarelija u suradnji sa muzejem u Pečuhu, pa je onda Ottavio Missoni bio ovdje sa svojom izložbom modnog dizajna. Onda smo radili par mjeseci nakon što je umro David Bowie izložbu njegovih fotografija, David Bowie by Brian Rašić. Prije dvije godine smo imali izložbu Marka Šagala,
tako, provuklo se kroz ovih 25 godina i dosta izložbi koje ostaju u sjećanju publici. Ja pozivam sve koji će otići u Rijeku, neka doista pogledaju taj neboder na Sušaku gdje je galerija Kortil. Ja sam pitala mlade od 20 godina što bi rekli taj neboder, iz kojeg je to razdoblja, pa oni su rekli pa negdje 70-ih, 80-ih godina je napravljen. Da, to je nevjerojatno danas kad se gledaš Strossmayerove ulice u Rijeci, on još uvijek onako dominira tom svojom avangardnošću, da tako kažem, jer sa druge strane ulica je potpuno historicistička arhitektura koju svi smještamo, jel da, u 19. stoljeće, a ovo je ipak bio početak 20. stoljeća i to vrlo moćan početak. Vi ste odlučili proslaviti 25. rođendan Galerije Kortil tako što ćete tijekom cijele godine posjetiti posjetitelje na najzapaženije izložbe tijekom tih četvrt stoljeća. Što će još moći ljudi pogledati ove godine? Uglavnom su te izložbe koje smo, a bilo ih je preko 365 u ovom proteklom razdoblju, radili kroz razne oblike suradnje što sa akademijama, što sa drugim muzejskim institucijama, sa udrugama, s rodnim organizacijama. Tako da su se razvile lijepe suradnje. Naprimjer, prve godine, 1997. godine, je Sveučilišna knjižnica Josip Butković su napravili prvu međunarodnu izložbu Ex Librisa, koja je tada bila posvećena Juliju Kloviću i njegove 500. obljetnici rođenja. Slijedilo je još nekoliko bijenalno izložbi Ex Librisa i onda smo odlučili ove godine da ćemo se ponovo podsjetiti recimo te prakse i opet pozvati autore iz cijelog svijeta na natječaj gdje će oni opet izraživati Ex Librisa, ovaj put na temu Kortila. Ali da samo kažem, inače što ljudi ne znaju, riječ Kortil je zapravo slengi ovdje domaći naziv za dvorište. Pa smo mi onda i preuzeli taj naziv toponima prostora, mjesta koje se ovdje tako se nazivalo. Sam pojam dvorišta onako doživljavamo kao neko mjesto druženja i zabave, igre i opuštanja. Pa ćemo recimo kroz to neko motivacijsko pismo pozvati međunarodne autore. Hrvatske autore ćemo predstaviti sa dvije izložbe u suorganizaciji sa umjetničkom agencijom Kopart, gdje će kustosi Iva Kerbler i Marijan Špoljar napraviti dvije tematski koncipirane skupne izložbe, ali sa ukupno 60-ak poznatih i eminentnih hrvatskih autora. Riječke snage ćemo predstaviti sa 16 riječkih skulptora. To radimo u suradnji sa Riječkim društvom povjesničara umjetnosti i Goranskom kiparskom radionicom. Često smo imali suradnju sa Generalnim konzulatom Republike Italije u Rijeci i sjajne izložbe koje su nam oni doveli ove godine dovode izložbu La Grande Bellezza u suradnji sa Muzejem automobila iz Torina, pa ćemo imati jednu lijepu Giulietu Alfa Romeo ovdje u galeriji. I nešto i za muškarca. Da. Moramo samo paziti da ne bude neki dan kad je neka utakmica na I tako, nastavljamo suradnju sa Akademijom primijenjenih umjetnosti s kojom, evo, i sa ovom sadašnjom trenutnom izložbom se vidi da surađujemo i vrlo često otvaramo vrata mladim autorima i studentima. To što je mene zadivilo kada smo zadnji puta razgovarale na klupici uz Riječinu, to je bio projekt gdje svaki turist pomoću QR koda na toj klupici može pročitati nešto iz povijesti Rijeke. Tada kada sam ja bila, to se je moglo samo čuti na hrvatskom jeziku, međutim, evo ga, rekli ste mi, te klupice, ti QR kodovi su ostali, ali sada to mogu čuti i engleski turisti, pogotovo zato što to nije suha povijest. Tu su i anegdote iz života samog grada.
Da, jedan lijepi niz klupa se nalazi na tom šetalištu Andrije Kačića Miošića uz samu Riječinu. A Riječina je doista obilježila povijest ovog grada i njegov rast i razvoj na više načina. Riječina je bila prva riječka luka još u antičko doba, u vrijeme dok su na njenom ušću pristajali uz obalu prvi brodovi. U 19. stoljeću je to bilo mjesto gdje su prekooceanski brodovi i drveni jedrenjaci dolazili, trabakuli, bracere isto tako, i donosili raznoliku robu u rijeku. Riječina je isto tako uzvodno bila mjesto gdje se počela razvijati u 18. a u 19. i 20. razbuktala industrija, i još uvijek tamo postoje ostaci, nažalost, raznih pogona i tvornica, među kojima je svakako najpoznatija tvornica papira Hartera, danas poznata po festivalu glazbenom. Međutim, ljudi se sigurno sjećaju i tvornice Šibica, Parafinka. To je zona koja je obilježila doista industrijski razvoj Rijeke. Tako da smo napravili tih 6 tema i video vodstava gdje pričamo o tom nevidljivom životu i prošlom životu grada. Da ne zaboravimo da je Rijeka između dva rata i dijelila grad na dva dijela, na Fiume, talijanski, i na Sušak. Tako da smo nekako željeli da svako ko, bilo od građana, bilo od turista, ovdje šeće, može kad sjedi na klupama i odmara se zapravo čuti jedno vodstvo, video vodstvo o toj zoni koju istovremeno i gleda i koju može vidjeti i dočarati sebi ta neka protekla razdoblja. To je recimo Fiumara, naša poznata, na kojoj je nastala i poznata pjesma Kad su se dva bracanina entrala na Fiumeri, a to malo ko zna. Za one koji nisu u Rijeci i to ne mogu doživjeti uživo, na našoj web stranici Hrvatskog kulturnog doma na Sušaku se te priče kroz vrijeme i prostor mogu također pogledati. U Rijeci se ne možete požaliti da je siječanj tumuran mjesec, bar što se umjetnosti tiče. Da, definitivno nije. Neki dan su mi rekli da je dan, neki ponedjeljak mislim da je bio proglašen danom depresije. Mi smo ovdje imali otvorenje na kojem je bilo ono preko 100 ljudi, naravno svi sa potvrdama i sa maskama, ali bilo je toliko živo i veselo. U dvorani gore je Porto Rimo svoja dva programa. Baš je bilo aktivno i trudimo se, a pogotovo kad je ovako lijepo vrijeme kako je ovih dana, da zanemarimo bilo koju zapravo vrstu depresije. Jolanda, puno vam hvala. Želimo vam još puno uspješnih godina, rada, dobrih projekata koje ćemo sa radošću popratiti. Puno hvala vama na podršci, to nam zaista puno znači. Bila je to voditeljica Galerije Kortil u Rijeci Jolanda Todorović u povodu 25. godišnjice osnutka galerije.